U medijima je procurila vijest kako navodno u termoterapiji u Mokošici vlada nezadovoljstvo među djelatnicima. Odlučili smo posjetiti termoterapiju i provjeriti cijelu priču. U dopisu su navodno objašnjeni loši uvjeti rada djelatnika, a to su 24-satni rad, neplaćeni prekovremeni sati, zakašnjeli godišnji odmori. Ali je činjenica, djelatnika nema, jako puno je djelatnika otišlo, ako Bog da, i ja ove godine odlazim. Žao mi je, zato što je ovo jedna ustanova, ja sam ovdje 20 godina. 20 punih godina sam ja ovdje. Radilo se, pjevalo se, a vjerujte da sada ja kolegici uveče kad završimo njegu u 9 sati, ako mi dođe teško da ja i zaplačem. Ja radim 24 sata. E sad me shvatite. Jako je teško. Sestre radu 24 sata. Ispomoć imamo sestre koje nam dolaze tamo iz doma, a inače njegovateljicama ljudi umiru na rukama noć, jer dvije njegovateljice na 48 ljudi, je li tako, gospar Pavoj, ajmo, neka ih je 48. Zamislite kad vam umre čovjek u sekundi na rukama. Tako da smo mi što se tiče nekih stvari ovdje jako nemoćni. Prema objašnjoj situaciji u domu termoterapija, pitanje je mogu li dopisi zaista biti istiniti. Ja se borim usmeno i borit ću se usmeno ako treba, znate kako, i nogama i rukama. Jer to mi je ostalo jedino da se borim. A čujte sad, ko što piše, ko ne piše, ne možete nikome vi to narediti, niti sam ja kompetentna osoba za to. Ravnateljica Doma za starije i nemoćne osobe Dubrovnik i izdvojene jedinice termoterapije u Mokošici, Marina Sambrajilo, smatra kako dopis nije potekao iz doma. Zaista ne znam kako bih to komentirala, ali isto bih tako volila da oni koji su pisali da su to i potpisali. Dakle, sve što je napisano anonimno je. I mogu reći da nije istina. Vi vidite da sam ja i danas u domu u Mokošici u termoterapiji obišla sve svoje korisnike, svoje djelatnike i da sve funkcionira bez ikakvih problema. Svaka priča ima dvije strane, pa tako postoje i oni koji su zadovoljni uvjetima rada u domu. Ja znam ravnateljicu i onaj njen rad i sve što je radi za dom. To ne može biti istina, niti može biti bilo, kad to samo može biti u jednu ruku, da ne kažem bilo što drugo, ali ne, samo to ne. Mislim da je to ima puno neistine u tim, jer oba su doma skupa u kooperaciji, kako je tamo, tako i ovdje. Mi osobno tamo uvijek imate iznemaka koje mu nešto želje, nešto, ali međutim sve se svodi na dvije riječi. Ako ti nije dobro, idemo dalje. Po toj logici i onako deficitarne medicinske sestre i njegovateljice otići će. Ali tko će se onda brinuti za starije i nemoćne osobe? Sam opis njihovog posla ukazuje na teške situacije s kojima se svakodnevno nose. Ali tko je poslao dopis, ostaje nepoznanica.